Hvala i Marija i Sveti Josip. Dobrodošli u prozor Svetog Josipa, laudatu televizije. Kroz Josipov prozor zavirujemo Josipovu kućicu, pronalazimo Terezu Pavlina. Tereza, dobrodošla. Hvala, još bolje vas našla. Sada ću te predstaviti kao tajnica nacionalnog svetišta Svetog e, Josipa. Tako Kako je to biti tajnica? Pa evo, vrlo zanimljivo iskustvo i svakako lijepo. Iako na prvu mi se činila, a to u župnom uredu neće biti puno posla, ali <laughs> zapravo ono... ima puno posla i evo, do sad sam već nešto novo naučila, vjerujem da će još puno stvari naučiti. Da smijemo reći kak si postala tajnica? E, pa smijemo, <laughs> smijemo naravno. To je evo, e, moje jedno iskustvo zanimljivo, naime, ja sam završila gimnaziju, jezični smjer i glazbenu također. I onda sam odlučila upisati medicinu. Međutim, kako nisam prošla prijemnju u Zagrebu, malo mi je falilo i to me dosta pogodilo. Mogla bi reći psihički. I bila sam ono što ću ja sad, da li da upišem neki drugi fakultet ili da budem pri svojoj odluci medicine. Četak, I... si na tom drugom fakultetu i prošla? Da, upala sam, sam na znači, fakultet kemijskog inženjerstva i tehnologije, na PMF, biologiju i kemiju. Ali nisam imala dovoljno, ajmo reći, želju prema tome i onda sam odlučila pauzirati ovu godinu. Ne, ne, čekaj, onda si došla k meni, pita Tako za savjes. Ja to što znam što sam ti rekao i to ću sad ponoviti, dakle stvarno ne znam što trebaš učiniti, ali ako ćeš pauzirati, odmah ćeš dobiti posao. Da. Ali evo, koliko god mi kao niste dali odgovor i drago mi jer to je neka odluga koju ja moram sama odlučiti, iako... Znate kako je to, roditelji, bake, djedovi, svi se upličam to reći u vašu odluku, daju savjete, ali definitivno sam za to da neka svi daju savjete, ali da završna odluka mora biti na toj osobi koja odlučuje. I evo, iz dana u dan sam zadovoljnija što sam tako odlučila. I vi možda mi niste rekli konkretan odgovor, ali ste mi u tom trenutku puno pomogli. I eto, sad radim po tajem. Pa sad kad ovak te slušam i kad razmišljam, dakle, ja sam jedno vrijeme studirao u Rimu i znam mm -hmm. da mnogi moji kolege su imali, to se zove propedautska godina. Dakle, istina, to je možda bilo i radi jezika, radi svega, su imali prvu godinu upoznavanja mm -hmm. opće. Pa evo, možda bi moglo ovo i za tebe biti ta jedna godina gdje ćeš ti, vjerujem evo, da ćeš mm -hmm. iduće godine uh, uspjet, da. jer ja bih te volio odmah prihvatiti za doktoricu. Jedno sam već zamijenio jer sam, kak se selim stalno, a i ova koja je sad imam taman, ide kad ćeš ti završiti će možda već otići u mirovinu. Tako da evo, nemoj izgubiti to pouzanje. Ali dobro, evo, ja bi vjerojao da to nekako i Sveti Josip se brine, da, da je uvijek neku pa novu da. mogućnost. definitivno. Mislim, Svetom Josipu je uvijek bio tu kad su bili testovi u školi i meni je bila pomoć, definitivno. Uh, ali evo, nadam se da će mi sad Sveti Josip pomoć za moje... A čekaj, moramo te još malo više predstaviti. Dakle, osim Možda. što sada radiš u uredu Nacionalnog svetišta Svetog Josipa, ti se javljaš na telefon, dakle, neki zove obično uh -huh. čuju prvo tebe, ali ti si tamo kuhana i pečena. E, dakle, među mladima si vrlo aktivna, sviraš na misi, evo, koja je redovito laudato na večer prenosi, ti si ona koja se za klavijaturama. Ja bih volio da te malo jače čujem, ali dobro. Onda, prošle godine si bila, imala glas glavnu ulogu. Ti Tereza, glumila si svetu Teresu, kako je to tamo je. bilo rečeno, organiziraš klanjanja. Da, pa evo, stvarno jako lijepo iskustvo i kad malo vratim filmu natra kako je to sve počelo, kako sam ja došla u zajednicu preko brata uh -huh. i toliko mi je drago. Onog I... brižnog brata, jel da? Da. <laughs> Da, stvarno mi je drago i ljudi u zajednici su jako dobri i međusobno se podržavamo. I evo imamo zbora GAPE uh, u kojima primamo nove članove tko god je zainteresiran. <laughs> Bilo za pjevanje ili siranje mm -hmm. nekog instrumenta. I sama zajednica ZAMA koja onda organizira oratorije po ljeti i evo Hollywood predstavu. I stvarno... Ti se zapravo neka poveznica, ja bih rekao, u toj zajednici. Mm -hmm. Naime, imamo već one jedno malo starije članove, koliko su oni da. mladi, dakle koji su već recimo završili fakultete koji su, neki su se već oženili ili udali. I sad tam dolaze neki novi klinci, dakle srednju uh -huh. školci, a ti si tamo sad tu negdje između. Negdje između dakle, da. imaš, još ušla si u zajednicu dok su ovi stari bili uh -huh. vrlo aktivni i sad na neki način ti si jedna sigurnost dok ovi mladi dolaze pa njih na neki način usmjeravaš, pokazuješ da. što sve tu zajednica može. Pa evo, trudim se stvarno uh, svakom prvo prikazat zajednicu, a onda i uh, omogućiti njima da se osjećaju onako kako sam se ja osjećala kad sam došla. To je prihvaćeno, lijepo, da mogu samo dobro naučiti i da uvijek imaju tu nekog kome se mogu povjeriti. I što sve takva, evo, konkretno naša zajednica nudi mladima? Pa, evo, prije svega osjećaj prihvaćenosti, što je jako bitno i za osnovno školca i za srednjo školce, pa evo i za mene. Ali i sam dom da imate nekog da, ono, možete se zabavljati, družiti i stvarno a pritom biti kreativan tako je i svoje neke ideje iznositi tako i pridonositi mm -hmm. zajednici na neki način evo e, iza nas je Holy Ti si prošle godine nosila, da. sada si isto tako bila prisutna i mm -hmm. kako možeš reći na ove mlade, su oni to dobro odradili, pa, e, je li to dobro i kroz one, mm -hmm. malo si bila prisutna njihovim probama i tako? Da, pa evo, stvarno, koliko god je bilo stresa, na kraju uvijek se dobro završi, to je dokaz da samo trebamo imati vjera i da će sve biti Uvijek može dobro. biti bolje. I to naravno, publika uvijek, uvijek i ne dobro. zna sve, ja tako. <laughs> to i niti ne treba znati, da. ali... Ali evo, dosta dobro. Iako u početku me je bilo jako strah, jer to je skroz mlađa ekipa i ja sam tu među starima, uz naravno dvoje, troje još, ali evo na kraju, dobro. Dobro, vratimo se malo u ured. Kako bi ti sad to pisala? Samo si na početku rekla da si mislila da to nije nešto. Što, sa čime se sve susrećeš? Mene zanima, mm -hmm. dakle, narodo ja znam jer stojim iza svega toga, ali što da. ti vidiš kao mlada osoba? Šta je to sad, recimo, ured nacionalnog svetišta Svetog Josipa? Možda je dobro mm -hmm. da približimo i našim gledateljima koji ovako i onako ili na ovaj ili onaj način komuniciraju sa svetištom. Pa evo, ured nacionalnog svetišta Svetog Josipa je župni ured u kojem, osim što ljudi prijavljuju sve te mise, vjenčanja, sprovode, krštenja, evo, konkretno u našem svetištu, mogu se učlaniti u bratovštinu, prijateljstvo, ali, kao biti prijatelj Svetog Josipa, ali isto tako ponekad ljudi nas zovu jer samo žele razgovor i to je stvarno puno iskustva se može dobro ste, dobrog steći i evo, ne znam, stvarno ako bi jednom riječju opisala, vrlo zanimljivo. Uh -huh. Tu ima nekoliko sustava, da tako kažem. Da. Bratovština jedno, pretplatnici glasnika Svetog uh -huh. Josipa su drugo, prijatelji nacionalno svetišta tak, treće, ne. članovi molitvenog Vjenčića četvrto. Svarno ima puno toga i zapravo uči se toj nekoj uh, sistematici. I to sve unutra idemo na tisuće članova. Da. Nekoliko tisuća članova. Svi oni na ovaj ili onaj način, neki čak nazovu, neki pišu, komuniciraju. Uh -huh. Da, ili putem maila ili telefonski neki dođu osobno, ali evo, e, sve jako lijepo sistematizirano e, i to mi se sviđa jer ja volim kad se stvari poslažene. To bi svaki liječnik treba biti, a tako? I evo, to mi je... Prvo kad sam ušla u ured, bilo mi je, wow, lijepo, registri, sve posloženo. I onda kad sam još dublje ušla, to baš mm -hmm. fora. Ali pored toga, tu su i brojni odučastici. Naravno. I brojni projekti svetišta. E, bome, da, stvarno jedan od zadnjih koji se sudarovao je bilo 72 sata bez kompromisa. Tako je, to je bio volonterski projekt koji se u Karlovcu održao četvrtu godinu u Horotskoj devetu. i ono što mogu u odnosu na prvu godinu kad se Karlovac uključio, sad da se dosta priključilo gradova ostalih, mislim da ove godine je bilo 19 uh -huh. njih i jako lijepo iskustvo, zajedništvo, pomogli smo na neki način uh, onim potrebitima. Bilo tu različitih socijalnih, radnih, ekoloških akcija, farbanje u i pomoć djeci. Evo, farbanje zidova u dječjem e, tako domu. Tako Karitas. I prihvat hodočastika. Naravno. <laughs> koji je tada bilo nekde kod 2000 u, Puno, da. u svetištu. To isto ostavlja jedan posebni trak mm -hmm. na sve nas koji smo tamo. Dobro, sad smo malo ispričali ovo sve što ti radiš. I tako sad. Ali uh, koliko, evo, ja sam tamo i ti si sad tamo. Koliko je to na neki način opasno da nam to sve postane rutina, a koliko uh, zrači blizina Svetog Josipa? Pa, uh, Govorim sad o tebi osobi. Mm -hmm. Pa uvijek postoje ti neki možda strahovi, možda opasnost, hoće se ispati dobro ili sve, ali kad znam da je tu Sveti Josip, onda je sve lakše. Uh -huh. I iskreno, super mi je nakon posla ponekad otići malo u crkvu, ono, ok, sad ću se maknuti od papira i svega i baš... Um, to je znaš koji put napraviti na večer, uh, otiđeš <laughs> doma pa se onda ponovno vratiš. Moram priznat da sam se isto malo iznenadio, tako pa je danas bilo dosta, da još sad dolazi na misutu. <laughs> A dobro, da to je malo, da se odvojimo od ureda, ali mm -hmm. opet lijepo je stvarno. Pa, ili se da se malo odvojiš od svojih, ili? <laughs> Ma da, je to isto. Mm -hmm. Dobro, ti si sad u vremenu odrastanja kada polako postaješ svoja i treba tražiti mm -hmm. svoje mjesto pod suncem i unutar svoje obitelji, je li tako? Tako je. Mm -hmm. Dobro, ili se pripremaš možda uh, za faks? E, tako je, naravno. to. Što to sad znači konkretno? Pa to znači da evo, uh, imam kao plan uh, barem tjedno učiti to sve i to obično radim kad dođem iz ureda dva sata ili fiziku i malo kemiju uzmem i onda kasnije planiram još kod jedne instruktorice baš uh -huh. za kemiju jer mi je kemija ta koja je bila malo problematična. I, ćeš, i šta ćeš da ponovno opisivati maturu ili kako to ide? E, ma prijemni ću prijemni. ponovno jer je za Zagreb potreban prijemni, a za na primjer Rijeku ili Split ili Osijek je dovoljna matura. Pa sad za maturu još vjerojatno neću, možda fiziku jer sam bilo dosta dobro napisala prošle godine, ali da, za prijemni se treba pripremati da. puno više. Jel pričaš o tome Svetom Josipu? Čuj, on je školovo Isusa. Da. Pa pričam, malo mi je žao što možda nisam prije pričala mhm. više, ali toliko je stvari bilo, pa eto, to je možda malo greška, ali nadam se da će mi sad Sveti pomoći. Jel već prije imaš nekog iskustva sa Svetim Josipom ili je to bilo onako u hodu hot sa Svetim Josipom ko, kao jedna mm -hmm. mlada vjernica ili... Pa mogla bi reći uh, konkretno za školu, pomagao je tu, ne znam, prije ispita bi se pomolila ili uh, usmenog i mogu de definitivno reći da Mislim, jesi, si bilo lakše. sa uspjehom završila srednju školu, gimnaziju, tako? Da. Uh -huh. I glazbeno. Glazbenu. i prošla se dobro maturu, samo je trebalo ovaj... Uh, uh, prijemni, vi možda. na mencijskom imate još dodati prijemni ispit za tako tome Tako to le, je, sranio. koji je zapravo ključan i najviše 60% nosi... Oni kao uopće ne vrednuju uspjehe na maturi, na maturalnom ispitu? Uh, pa vrednuju, u smislu hrvatski, matematika, engleski, ali izborni biologija, kemija, fizika nisu bitni jer je tu prijemni, onda, prijemni najteži i najbitniji. Uh, spominjao sam gimnaziju i fakultet, a ti si svaki put još i glazbenu. Koliko je glazba važna tebi? Pa, jako važna. Uh -huh. e, Sviraš koji instrument? A, sviram klavir i malo violončelo. E, a to još nismo čuli, <laughs> ali dobro. Da. ali evo, e, ljudi me znaju pitati pa zašto nisi akademiju, jer nisam do... Mislim da e, nemam preveliku ljubav baš da bi išla studirati akademiju, ali definitivno glazba ima veliko značenje u mojem životu i mislim da svačijem, jer, ne znam, ja ne poznam osobu koja baš može živjeti bez glazbe. Uvijek je neka glazba tu prisutna mm -hmm. i da. Pogotovo što kad slušeš? još mogu svirat onda. I što slušaš? Pa, stvarno imam široku paletu uh, i od, naravno, duhovnih pjesama jer to je bitno ako spijam mm -hmm. u zvoru mladih, ali i od starih i kako sam iš, išla u glazbenu, onda i neke tu i tamo mi dođe malo klasične glazbe, ali moderne, pop, rock i svega pomalo. Uh -huh. I e, zašto bi bilo onda dobro doći Svetom Josipu Kalovac? Ti si ona koja, evo, zajedno sa mnom dočekuješ odučanstvike tamo. E, dobro, možda onak malo e, iz sjene, ali što je jako mm -hmm. važno zapravo da bi sve nekako moglo funkcionirati, da bi se oni osjetili. Pa evo, promatraš ih e, od ostraga, da tako kažem, ovo ne mislim baš iz jedne pozitivne perspektive. E, I što sve vidiš kod tih odočastnika? Pa, ono što me svaki put e, zadivi, to koliko ljudi imaju vjere i koliko u sve svoje životne poteškoće, križeve, dolaze svetom Josipu i baš se vidite neka vjera uh, i nada, mogla bi tako reći. I evo, stvarno, dok ih promatram, razmišljam, ok, dolazi iz svih dijelova lijepe naše i iz inozemstva i onda onak, naravno da moram ja to biti koja sam zapravo domaća i onda me to onak još jedan poticaj ne uh -huh. jel te to hrabri da ćeš evo sad je možda uh -huh. uh, upisati željeni fakultet kastrovalja valjda nać muža da, da se, da. Uh, i osnovati obitelj i tako pa, jel ti to daje neku sigurnost onda ta tvoja prisutnost pri svetom josipu da će to ići nekako, ja bih rekao, Josipovskim tijekom onako, na, na tvoje uh -huh. dobro i duhovnu koristu. Definitivno. To već sad polako sjećam i mislim da samo može biti još bolje. Uh -huh. Tako da, Čujte, Tereza, želim ti plodona da se neuspješan rad u uredu Nacionalnog svetišta Svetog Josipa. Evo, hvala što si došla i što e, u prozoru Svetog Josipa od vremena do vremena želim pokazati ljude koji dočekuju hodočasnike. Pa evo, ti definitivno no. jesi jedna od njih i hvala ti na ovom lijepom svjedočanstvu. Hvala vama. Vjerujem da vam je Tereza dala dovoljno poticaj da je vi, osim što posjetite nacionalno svetište, i svetom Josipu prignete koljena i sklopite ruke da vas zajedno s Marijom dovede Isusom. Hvala Isus i Marija i sveti Josip.